Gužvama na raskrižju ceste DC2 i Kućanske ulice u Varaždinu za nekoliko će mjeseci doći kraj, jer to će problematično raskrižje postati kružni tok. Počeli su pripremni radovi za rekonstrukciju koja će potrajati 4 mjeseca. Promet je ovdje jako frekventan. Ova točka ovdje spada među crne točke u Varaždinskoj županiji u dogovoru sa gospodinom Čekokom gradonačelnikom i u dogovoru sa saborskim zastupnicima. Utvrdili smo da jedan od prioriteta u ovoj godini mora biti izgradnja i završetak ovog rotora, da smanjimo tu crnu točku i da povećamo sigurnost svih dionika u prometu. Ono što valja istaknuti da ova investicija ukupno sa otkupom zemljišta iznosi preko 8 milijuna kuna, sad govorim s PDV-om. Investicija je rok od 4 mjeseca, od dana, znači današnjeg dana u roku 4 mjeseca investicija bude gotova. A ako bude vremenske prilike, bit će i prije, znači forsirat ćemo da to što se prije završi. I ovo je jedan od 3 bitna projekta koji smo dogovorili sa gradom Varaždinom, da povećamo sigurnost svih dionika u cestovnom prometu i da osiguramo sigurni ulazak u grad Varaždin. Osim ovog rotora ovdje, u dogovoru smo i u pripremne su faze izgradnje rotora u Hrščici, to je onaj rotor gdje će biti na izlazak na, odnosno silazak s autoceste. I ono gdje se počelo isto pripreme i projektna dokumentacija, to je onaj rotor u Gojancu, gdje imate na naše zaobilaznice, gdje imate onaj odskok, gdje se stvaraju problemi, gdje se stvaraju gužve, tamo isto ide rotor. Novo će prometno rješenje omogućiti bolju protočnost, ali i sigurnost svih sudionika u prometu. Istaknuto je na današnjem početku radova. Ovime ćemo povećati sigurnost, povećati protočnost ne samo građanima s Belave i Kućana i ovoga dijela grada, nego i svima drugima koji dolaze. Ostaje nam onda još da rekonstruiramo i ovu cestu koja će ići prema sortirnici buduće. Znate da smo tu dobili 35 milijuna kuna od Europe za izgradnju sortirnice, tako da će tu se cijela ta gospodarska zona još i proširiti, a naravno ne treba na kraju zaboraviti da je tu naš Motričnjak i Aqua City, dakle posebno sigurnost pješaka i biciklista koji idu pješke ili biciklom do našeg Aqua City-a. Tako da je ovo jedna jako važna rekonstrukcija. Zahvaljujem prije svega zastupniku Stričaku i tad još potpredsjedniku danas zastupniku Štromaru, jer to je državna cesta koji su se založili za ovo. Hrvatske su ceste unatrag nekoliko godina na području Varaždinske županije uložile u čitav niz investicija. Unazad par godina Hrvatske ceste su zaista puno investirale na području Varaždinske županije u izgradnju kružnih tokova, nogostupa, obnovu kolnika, međutim pred nama su sad daleko veće, bitnije, ključne investicije, a to je izgradnja brze ceste Varaždin-Ivanec-Lepoglava, pripremiti sve za izgradnju varaždinske obilaznice i utvrditi trasu Podravske magistrale. Pred nama su velika sredstva EU i naravno ajmo se svi zajedno potruditi da to iskoristimo i izgradimo te ceste. Radovi će obuhvatiti obnovu kolnika, uređenje pješačkog prometa, kao sustava odvodnje, postavu odgovarajuće prometne signalizacije i opreme, izmještanje i zaštitu postojeće komunalne infrastrukture. Ovaj rotor, kao i ostala dva koja su u planiranju, bit će osvjetljeni LED rasvjetom.